dođite na završnicu natjecanja za najspremnije pripadnike Ministarstva unutarnjih poslova i saznajte tko će osvojiti nagradu Štit domovine na 4. memorijalu Šimo Đamić. Natječu se pripadnici Hrvatske policije, Hrvatske vojske, veterani Domovinskog rata i predstavnici stranih policijskih snaga. Pogledajte program i navijajte. 9. rujna u 11 sati u centru Đakova.